Dubrovčani će se ipak kupati na plaži Žnjan, a radovi bi trebali krenuti nakon ljeta. Predsjednik Kotara Spinut preda u Banovini preko 2000 potpisa protiv pres kontejnera. Svečano otvoreno reciklažno dvorište na Pujankama. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. Novi obračun aktualne vlasti i oporbe u Splitu. Ovoga puta tema Žnjan. Dok se na zapadnoj obali ruši, na istočnoj obali sve stoji. A prema odluci gradonačelnika, tako će i ostati do rujna. Ugostitelji su odahnuli, no ne i drugi turistički djelatnici koji su već na gubitku zbog prethodne odluke kojom na Žnjanu ovoga ljeta sunce, more i kavu nisu trebali vidjeti ni Splićani ni turisti. Na zapadnoj obali se gradi, a na istočnoj se ipak ne radi. I tako do kraja sezone. Nakon nekoliko mjeseci gradonačelnik je ipak promijenio stav i odgodio radove na Žnjanu do jeseni. Naša osnovna preokupacija je bila da što manje ljeta izgubimo radi ovog projekta, da se građani mogu kupati na ovoj plaži. Tako da, s obzirom da bi radovi mogli početi u srpnju, a pazeći na cijelu sezonu, na ljude koji iznajmljuju apartmane, na ljude koji se kupaju na ovoj plaži, mislimo da je onda najbolje započeti odmah nakon ljeta. Ugostitelji na Žnjanu konačno su uzdahnuli. Nakon nekoliko mjeseci gubitaka mogu se okrenuti sezoni. No kažu nam, bit će neizvjesna sezona. Ja nisam kontra nikoga, za mene je sve to ok, ali ovo je tužno i ovo je žalosno. Znači, tribalo je, znači, po meni je tribalo, ne sada, prije dvije godine, prije 5-6 godina i prije 10 godina tribalo je napraviti jedan projekt pravi tako da se zna šta će se dešavati u budućnosti. Jer normalni ljudi projekte radu 20-30 godina ili 50 godina, a ne radu projekte kako koja vlast dođe, tako mijenjaju projekte. Jer ja tu ne vidim, razumijete, nikakvu budućnost dok svi skupa ljudi ne sjedu školovani pametni ljudi i dok ne napravu jedan pravi projekt što se tiče Žnjana i ne samo Žnjana, nego što se tiče općenito svega. Osim ugostitelja, sa pripremama mogu krenuti i iznajmljivači. Nakon što su izgubili rezervacije za zimu, sada mogu konačno otvoriti svoje apartmane. Pa evo, ja pozdravljam odluku grada Splita prvenstveno što nije uništio, kako bi rekla, sezonu, barem da iznajmljivači koji imaju smještene jedinice na Žnjanu mogu normalno funkcionirati ili barem ono što su prodali da mogu ispoštovati uvjete prodanoga. Jel? Tako da gosti ipak očekuju plažu, sunce i more i oni će doći iz toga razloga. Naravno da bi osobno volila i radi iznajmljivača da to sve bude prolongirano do kraja 9. mjeseca, jer znamo da nam se sezona ipak u Splitu nešto produžila, tako da mi uspješno radimo praktički skoro sve do kraja 10. mjeseca. Tako da radove pozdravljam, Žnjan se treba urediti, treba se napraviti adekvatno i za turista i za građane grada Splita, tako da svakako je dobro da se to radi u zimskim mjesecima, a da ipak mi sezonu odradimo kako treba. Dok je zapadna obala postala gradilište, na istočnoj obali ništa novog. Odlukom gradske vlasti, Splićani će i ovog ljeta na Žnjanu moći uživati na suncu, moru i plažama. Evo što oni misle o svemu tome. Unatoč optimističnoj najavi gradonačelnika, na Žnjanu ni danas nije bilo nikoga, za razliku od centra grada koji vrvi i stranim i domaćim. Splićani oko Žnjana podijeljeni. Pa ja mislim da je to dobro, da se građani mogu kupati oko lita, a oni sad to da inako počnu ne mogu završiti do sljedećega i to ako bude. Pa gledajte, ja mislim da je malo to teško, zato što smo već navikli da će se nešto raditi ove godine i svakog dana očekujemo kad će se raditi, a sad opet vidimo da se neće, a dobro, za kupače i za nas što dolazimo u ljeti ovdje na kupanje, to će nam biti super. Pa barem jednu godinu još da bude, pa ja mislim da će onda biti to za dvije sezone urađeno, da neće biti to 5-6 godina da bi se vukla ova radnja, znate. Jer inače, mislim da je ova plaža potrebna. Toga, jer ako idemo dolje prema Bačvicama vidimo da je sve već sređeno. Ne, a ovdje bi sad trebalo, ovo parkirište bi svakom primjeru trebalo da se zasfaltira ili nešto. Pa neke drva da se nasade, da bude malo sjence i ovako. A inače, nemam šta reći drugo. Iz gradske oporbe gradonačelniku poručuju Žnjan ukazuje na neodgovornost vlasti. Prvo pitao ministarstvo po pitanju modula i onda tek donio odluku, a na ovakav način zapravo cijelu sezonu je upropastio za same građane, a i time napravio određenu financijsku štetu.
Želje su jedno, a realnost drugo. Ako ne ništa, makar ćemo ove godine na Žnjanu uživati u moru, suncu i kavi. Nakon održanog sastanka prošloga tjedna između gradonačelnika Ivice Puljka i predstavnika Kotareva, predsjednik Kotara Spinut Luka Kovač-Levantin predaje na protokolu Banovini potpisane peticije. Ponovno daje do znanja da su protiv odluke gradske vlasti. Radi se o 2005 potpisa građana. Poštovanje, pozdrav svima, hvala vam na dolasku i na medijskoj popraćenosti. Dakle, nalazimo se u Banovini na protokolu gdje smo upravo predali potpise peticije, gdje smo iskupili preko 2000 sa ciljem opoziva navedene odluke koja se donila 16.2. na gradskom vijeću, a tiče se vezano za odluku za pres kontejnere i za poslovne aktivnosti tvrtke Čistoće u sportsko-rekreacijskoj zoni na spornoj čestici u Spinutu, čime se mi naravno protivimo. Znači, skupili smo preko 2000 potpisa, točnije 2005 potpisa, tako da se javim putem i zahvaljujem svim građanima na podršci. Mi i ja kao predstavnik gradskog kotera Spinut sa građanima smo jasno dali do znanja da smo protiv navedene odluke, te se nadamo da će izvršna vlast skupa sa gradonačelnikom Ivicom Puljkom i gradsko vijeće donijeti odluku koja će nas naravno zadovoljiti. Znači, kao što ste čuli od samog dogradonačelnika Bojana Ivoševića, on je prezentirao A, B i C planove, ali za nas je samo jedan plan u Spinutu, a to je da se odustane od navedene ideje, jer ne želimo pres kontejnere i poslovne aktivnosti Čistoće na toj lokaciji. Znači, mimo toga što smo organizirali i prosvjede gdje se skupilo preko 300 ljudi, ova peticija, mi kao gradski kotar smo donijeli odluku također na izvanrednoj sjednici koja je bila javna, donijeli smo odluku da smo protiv navedene odluke gradskog vijeća, tako da uključit ćemo se i pravnim putem, tako da ćete biti pravo na vrijeme obavješteni. Pa slušajte, vidite, znači kad smo u koheziji kao gradski kotar Spinut i kao građani, onda je sve lako, tako da vidit ćemo za daljne akcije. Danas smo predali peticiju, tako da idemo korak po korak pa ćemo vidjeti. Kao što vi kažete, da, grad Split, malo vidit ćemo hoće li olabaviti, ali za nas je jedina solucija da se odustane od te ideje, tako da nadam se da ćemo doći do cilja. Kad već ne može u centru grada, onda makar na periferiji. Reciklažno dvorište na Pujankama svečano je otvorio gradonačelnik Puljak. Ovoga puta bez prosvjeda ili poziva na smjenu kao danas u Spinutu. No što o svemu kažu u najvećem splitskom kvartu? Hoće li Pujanke biti novi Spinut? Više u nastavku. Dok mu zbog otpada stanovnici iz centra grada skupljaju potpise za ostavku pred Banovinu, gradonačelnik na periferiji svečano otvara reciklažno dvorište. Peto po redu, no daleko od očiju javnosti i očiju Splićana. Situacija sa otpadom u gradu Splitu je sve bolja i bolja, građani su sve odgovorniji, a sve više prihvaćaju reciklažna dvorišta. Jedan se nalazi ovdje 5 metara od svih nas i nema nikakvih problema s njim. Pitanje otpada na Pujankama nije izazvao otpor kao na Spinutu. No očito je kako u centru grada ovakve odluke ne prolaze kao na periferiji, jer reciklažna dvorišta su otvorena na rubnim dijelovima grada. Iz Kotara poručuju, oni se otpada ne boje. Van je na samom rubu Kotara, znači da je i sama lokacija jako dobro odabrana. Koliko su upoznati ili nisu, ne znamo koliko su u toku, ali bi svakako trebalo informirati. Čisto više radi toga da se taj otpad više, kao što je bila praksa, do sad ne odlaže kako kome padne na pameti. Samo reciklažno se nalazi uz glavnu cestu prema izlazu iz grada, te svega stotinjak metara od prvih stanova. Iznenađujuće, stanari pozdravljaju odluku. Kruti i svaki otpad. Eto, drugo, nema šta reći, oni, to je sve super. Otpad na ulazu i izlazu iz grada. Upravo bi otpad, baš kao u Zagrebu, mogao odrediti tijek idućih izbora. Dok se u Splitu gradi, ruši ili politizira na svakoj strani, pripreme za nadolazeću sezonu odavno su započele. S obzirom na prve rezultate možemo reći kako je sezona u punom jeku. Turističke destinacije ostvaruju rezultate kao i rekordne 2019. godine, a tome zasigurno ide u korist ulazak u Schengen te euro. No postoji još niz izazova s kojima se Hrvatska kao turistička destinacija suočava. Zato idemo do Božidara Lončara koji nas čeka s gostom. Božidare!
Turističke projekcije kažu kako bi ova sezona 2023. mogla biti čak i bolja od one 2019. Bitka s koronavirusom je gotova, međutim naravno tu postoji još i dalje niz problema kao što je pitanje radne snage, pitanje inflacije, pitanje naravno i same energetske krize koja je povezana sa ratom u Ukrajini, zbog čega sezona, iako bi trebalo obećavati prve projekcije, uistinu su obećavajuće, sama sezona zbog toga još je i dalje, možemo reći, pod nekakvim oblikom upitnika, ali o tome razgovaram više sa svojim današnjom gošćom, to je direktorica turističke zajednice Ivana Vladović. Evo, gospođo Vladović, što kažu prve brojke, odakle nam stižu gosti i kakve su projekcije u odnosu na 2019? Projekcije su sjajne. Ulaskom Hrvatske u Schengen otvaraju se neslučajne mogućnosti. Naši sjajni nastupi na sajmovima od Londona, Minhena, Berlina pokazuju da smo onako zaista jedna hit destinacija. Vjerujemo da će te brojke biti fantastične, ali ono što prije svega želimo, želimo sezonu koja će biti mirna, koja će biti bez nekih dramatičnih događaja i naravno koja će biti za građane podnošljiva, jer puno je prozivke na gužve, na nemire, to sve ide sa sezonom, ali potrudit ćemo se da proširimo destinacije, da pokažemo da ima puno lijepoga i oko ovih poznatih točaka, da malo rasteretimo te neuralgične točke. Recite mi, odakle možemo očekivati same goste, koliko će nam pomoći sami Schengen, dakle autodestinacije su se pokazale najotpornijim za vrijeme, dakle same koronavirus pandemije, to vidimo kad smo uspoređivali recimo Istru ili Dubrovnik koji je bio tada, možemo reći, najveći gubitnik čitave situacije. Tu su naša tradicionalna tržišta, naravno Njemačke, Poljske, Češke. Francuzi su se pokazali kao jako zahvalni gosti u predsezoni. Skandinavija se ponovo vraća, ali postali smo zaista veliki hit u Americi. Više niko ne pita gdje je Hrvatska, sve se zna i svi žele doći u Hrvatsku. Tako da vjerujem da ćemo zadržati ova naša tradicionalna tržišta, ali da će se pojačati i Skandinavija i prekooceanski, pogotovo Amerika. Pitanje radne snage. Preko 40.000 obično nedostaje, što inozemne, uvijek je, evo i prije tjedan dana smo radili priču o tome da su studenti, možemo reći, jedna prikrivena radna snaga. Jesu li se djelatnici pripremili? Prošle godine su rekli, ma nije toliko problem radne snage, mi se nismo pripremili na vrijeme, što je bilo ugodno iznenađenje s obzirom na brojke i s obzirom, dakle, na dolaske koji su i tada već bili na 97-98% u odnosu na 2019. Da, ove godine će brojke biti još veće i sezona će početi još prije. Rješenje, ono kako ja vidim, da rješenje radne snage leži u produženju turističke sezone. Ako imamo kratku turističku sezonu gdje nam u kratkom periodu treba veliki broj ljudi, mi taj problem radne snage nikad nećemo riješiti. Ali ako se potrudimo svi skupa da tu sezonu maksimalno produžimo, turističke zajednice sa programima, lokalne uprave sa određenim olakšicama, oni koji rade cijelu godinu, taj problem će biti puno manji, jer će i radnici imati sigurnost radnog mjesta cijele godine, neće nam trebati ogromne količine ljudi u kratkom periodu i nesigurnosti sljedeće sezone. Tako da radna snaga, odnosno čovjek u turizmu je ključni i ulaganje u obrazovanje, u kvalitetne kadrove, u zadovoljne radnike je ključ naše budućnosti turizma. Hvala vam puno. Hvala vama. Evo, čuli smo što kaže direktorica turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije Ivana Vladović, također Hrvatska turistička zajednica za nadolazeću sezonu priprema također novi slogan, novi brend, novi vizualni identitet, ne bi li naravno pokušala ostati među top destinacijama. Vlada je predstavila novi paket mjera. U nastavku donosimo razgovor s predsjednikom Udruženja obrtnika Vilimom Bujevićem. Vlada je predstavila novi paket mjera koji bi trebao stupiti na snagu od 1. travnja. Moj gost danas je Vilim Bujević i razgovarat ćemo o toj temi. Dobar dan. Zdravi, Vili, veseli. Može li vaš početni komentar na donesene mjere? Pozdravljam odluku Vlade, to je ono što smo očekivali. Jako smo zahvalni što je prepoznato obrtništvo i općenito gospodarstvo i ovaj način je dokaz da Vlada ipak misli da bez nas koji stvaramo dohodak ne može se ništa raditi u ovoj državi. Ovo što je odluka za energetski dio
mi to ne da pozdravljamo, nego to je bila ta slamka spasa, jer ne bi niti pomišljao šta bi se sve desilo da slučajno je bilo neka druga donesena odluka. Što se tiče plina, mi od u Dalmaciji rijeđe koristimo plin, ali znam sa kolegama, u kontaktu sam, njima je to jako bio veliki problem i sad su mirni na godinu dana. Ovo što su donijeli i za naše obrtnike koji su i u mirovini, a i sve umirovljenike i oslobađanje određenih sredstava s kojima će se poboljšati imovinsko stanje naših ljudi u našoj državi, će rezultirati da će se sve to uspjeti preliti, daj Bože, kod nas obrtnika kroz neki posao. Mi smo zaustavili cijene, oni su, vlada je zaustavila cijene, znači samo zajedničkim radom mi možemo ići naprijed i pokušati proći ovo doba koje tako kako je. Na jesen su bile stupile neke nove snage, kako vam je bilo u tom periodu? Pa slušajte, izazovno. Znači, jesen je bila izazovna, ali evo, preživili smo, Bogu hvala. Još uvijek se obrtnici održavaju jer smo jako žilavi. Međutim, znate što ću vam reći iskreno, ne valja previše ni testirati tu žilavost. Jer znate, žilavi materijal je žilav do nekog datuma, onda jednostavno pukne i onda više to nema smisla. Jako je mali broj kolega koji su ipak se odlučili zatvoriti svoje poslovne. Jednostavno otišli su u drugom smjeru. Ja se nadam da će se oni vratiti, a ovi koji su ostali na tržištu, jednostavno neko slušaju, bilo tržišta, nek budu mudri u donošenju odluka, jer ako naši potrošači nešto ne mogu platiti, onda jednostavno vi ne možete, mi možemo dizati cijene do neba, ali ako neko neće moći ne platiti tu našu uslugu, onda to jednostavno nema smisla. Tako da mi smo i za tržišno natjecanje, ali tu su, evo, vraćam se opet na početak, znači zahvaljujući vladinim mjerama, mi smo sad sigurni da možemo ostati na ovim razini cijena. Sad naravno vlada ne može utjecati na naše ulazne troškove koje dolaze od repol materijala i drugih troškova, jel? Ali mi se nadamo da će onda i drugi to prepoznat pa da ćemo zaustaviti tu Pandorinu kutiju i da jednostavno dok se ne stabilizira tržišta, onda daj Bože što turizam, što druga način djelovanja u gospodarstvu će rezultirati dodatnom dobrom zaradom i onda bi to trebalo se jednostavno prebaciti iz posudu u posudu, na kraju da svi budemo zadovoljni i da nam raste standard. Ako ne bude rastao standard u Republici Hrvatskoj, ovo sve skupa vam neće ima smisla. Koliko su se materijalima uvozni podigla cijena, koliko je zapravo za vas obrtnike teško doći do određenih materijala? Pa nažalost, kad vam se zatvori godina i počne nova, onda obično vam dođe do revidiranja ulaznih cijena. I to je, nažalost, desilo se baš ove godine kad se nije smilo ni takniti. Jel? Tako da neki su imali manji problem, a neki su imali stvarno znatna povećanja i znate probleme. Neki su imali povećanje i po 50%. Ja se toplo nadam da će i naši distributeri i uvoznici isto biti tako kao naša vlada, imati sluha za situaciju u kojoj se nalazimo i da ćemo zajedničkim snagama, kažemo, pobrini se da građani naše države imaju bolji standard, jer kako, pazite, ako ja dobro zaradim, pa vama mogu dati plaću, onda ćete i vi bolje zaraditi pa ćete moći potrošiti tu plaću. Ali ako vi niste dobili plaću, onda ne možete ni potrošiti, onda ja ne mogu ni zaraditi. Znači, to vam je začarni krug. Hvala vam puno. Najljepša hvala i nadam se da ćemo malo boljim vijestima, a ne samo ovima koje su na rubu, preživljavanja. Jer vjerujte mi, obrtništvo danas preživljava. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve od nas. Iako obično djeluju na nešto većim visinama obližnjeg Biokova i ostalih, kako hrvatskih, tako i svjetskih planina i gorja, speleolozi i alpinisti iz Makarskog kluba pokazali su da uspješno djeluju i na nešto nižim nadmorskim visinama. Prezentacijski centar Adrion, srce planine, bio je logičan izbor mjesta proslave velike obljetnice speleološko-alpinističkog kluba Ekstrem iz Makarske. Već 25 godina ljubitelji planine, sporta i prirode okupljaju se u ovom klubu koji redovito organizira zimske planinarske ture, istražuje jame i kaverne i organizira akcije brige za okoliš. Nakon pozdravnih riječi Slave Jakše, ravnatelja Parka prirode Biokovo, zaslužnim članovima i pojedincima podijeljene su zlatne, srebrne, brončane značke i zahvalnice. Danas smo evo se ovdje skupili da bi proslavili 25 godina našega kluba. Podijelili smo priznanja
najzaslužniji našim članovima i zahvalni se isto tako našim prijateljima koji su nas podržavali svi ovih 25 godina u našim nastojima da budemo što bolji. Među istaknutim članovima koji su posljednjih 25 godina uključeni u rad i funkcioniranje Makarskog kluba nalazi se i Željko Boskovac, jedan od osnivača Ekstrema i čovjek koji je zapise s planinarskih i alpinističkih putovanja vješto prenio na stranice knjige prigodnog naziva Ekstrem. Prva je bila kao koautor, grupa autora 10 godina Ekstrema, druga knjiga je bila baš moja, znači što se kaže čisto kao autora Kordiljera Blanka, 10 vodiči priče, pardon, i ovo treća je u biti Ekstrem koja je autobiografska i koja u biti eto, predstavlja baš kompletno, ajmo reći, moj život i bavljenje alpinizmom i ekstremnim sportovima. Po svake jedne knjige, da li očekujemo nešto više, nešto su čuli iz vašeg predavanja? Pa, jednostavno, eto, kažem, tako je krenulo da jednostavno nisam uopće mislio da će to biti, da će izaći kao knjiga. Redale su se priče, htio sam jednostavno to zapisati, barem za oni uži krug ljudi. Međutim, eto, kako je to dobro krenilo, nekako smo napravili koncept da to bude malo i djetinjstvo, malo praktički i uputa za buduće planinare i alpiniste, neki stil življenja svoj i na kraju sve to zaokružilo jednu cjelinu u jednu knjigu koja evo do sada ono je ispala neki hit, tako reći. Ono što se kaže, nisam u knjizi htio stavljati priče koje nisu napete, koje jednostavno su, ajmo reći, nema u te neki draž adrenalin, tako da eto, u tih 15 priča stalo nešto najbolje i upečatljivije svog života. U prezentacijskom centru Adrion bili su članovi kluba Ekstrem. Kluba koji od 1997. godine uspješno pronalazi i istražuje jame, sudjeluje u različitim ekspedicijama po Biokovu i brojnim inozemnim gorima. Udruga Žrvan je besplatno dijelila sadnice žrnovačke jabuke zainteresiranim građanima. Projekt je podržala Splitsko-dalmatinska županija. Jedna jabuka na dan tjera doktora van. Ta stara poslovica dovoljno govori koliko je važno svakodnevno jesti voće. A među voćem jabuka je kraljica. No s obzirom na današnje cijene, pojesti jednu jabuku dnevno postao je luksuz. Svjesni su toga i u Splitsko-dalmatinskoj županiji, koja u suradnji s lokalnom udrugom Žrvanj već treću godinu besplatno dijeli sadnice jabuka. To je jabuka koja je po svojoj čvrstoći puno kvalitetnija od onoga što možemo kupiti u dućanima, na pazarima i tako dalje. Ona je jako zgodna za skladištenje, jako lijepo miriše, bez obzira što nije tako velika i tako obilna kao one ljepotice koje se nude po dućanima. Ono što je također zanimljivo, njene kiseline su takve da garantiraju da je to jedna prava bomba zdravlja i neusporedivo je zdravija od jabuka koje jedemo po dućanima. Odavno se zna kako ispod Mosora rastu najsvježije i najbolje jabuke u cijeloj Dalmaciji. Na njih su osobito ponosni lokalni uzgajivači. Ona se također i naziva božićnom jabukom zbog vremena kada sazrijeva. Domaći su odmah nahrlili po svoju sadnicu. Su dobro, sve lipo rastu. Tako, ono, gušt je to. Nije to baš sad natrano. To je više ovako kućni gušt i super. Žrvan svaka čast. Lipa, mekana, da, to ono nije baš za izgled, ali je fenomenalna za jest. Nije to neka cijena velika, ali znak pažnje. Ja govorim znak pažnje, može svaki kupiti, ali ovo je neka posebna, neka draž, ipak ti neko nešto daruje i više s ljubavljom ćeš raditi, tamo ću reći. Jabuke se dijele dva dana dok je sadnice uzgojio botanički vrt. Smije se uzeti samo jedna sadnica i to samo za one koji su se unaprijed rezervirali. Jabuka je danas postala zlata. Nevjerovatan je odaziv. Kao što vidite, evo dva dana pitanje je da ovo će jako brzo planeti. Radi se o 460 sadnica, ali ako bude potrebe, sigurno ćemo broj povećati u budućnosti. Moram zahvaliti županu Splitsko-dalmatinskom koji nam stoji iza ovog projekta u smislu kad god smo pitali, podržao je njegov poljoprivredni odsjek županije i podržao ovu akciju. Pličani, ali svi oni koji su htjeli isprobati autohtone hrvatske jabuke, zasigurno su se vodili onom starom, kako jabuka ne pada daleko od stabla. Grad Sinj bi realizacijom projekta Sinj pametni grad poboljšao usluge građanima i poduzetnicima kroz razvoj koncepta pametnog grada.
Grad Sinj za projekt Sinj pametan grad dobio je 223.310 eura za pripremu projektno-tehničke dokumentacije za projekte u području digitalne transformacije i zelene tranzicije. Grad Sinj ovim projektom želi poboljšati stupanj usluge koje pruža građanima i poduzetnicima, uključujući i usluge koje pruža u suradnji s različitim pravnim osobama kojima je osnivač ili suvlasnik. Cilj projekta je razvoj koncepta pametnog grada korištenjem digitalnih i komunikacijskih tehnologija kako bi se znatno unaprijedio način pružanja, učinkovitosti i transparentnosti novih usluga i tako zadovoljile važne potrebe ciljanih skupina, općeg stanovništva i poduzetnika s područja grada Sinja. Prva aktivnost je uspostava osnovne serversko-komunikacijske infrastrukture kao temelja za pružanje javnih usluga grada Sinja i s njim povezanih pravnih subjekata. Te usluge će korištenjem biti sigurne, brze, učinkovite i pouzdane digitalne infrastrukture za potrebe ciljanih skupina i omogućiti brzu razmjenu podataka između različitih gradskih sustava za dobrobit njihovih korisnika. Druga aktivnost je razvoj aplikativnog informatičkog sustava koji bi ciljanim skupinama omogućio ili poboljšao sljedeće usluge. Pristup javnim informacijama i podacima kojima upravlja grad Sinj i povezani pravni subjekti korištenjem jedinstvenog portala i mobilne aplikacije, a odnosi se na podatke i informacije od interesu javnog interesa pristupa osobnim informacijama koji upravlja grad Sinj i povezani pravni subjekte uz odgovarajuću autoidentifikaciju i autorizaciju korištenjem web portala i mobilne aplikacije. Pristup katalogu svih usluga, sadržaja i procesa koji grad Sinj samostalno ili u suradnji pruža ciljanim skupinama. Interaktivni sustav komunikacije grada Sinja i povezanih pravnih subjekata s ciljanim skupinama radi njihovog informiranja i o raspoloživosti usluga i prava na njih, proaktivni sustav obavještavanja i savjetovanja ciljanih skupina, a ovaj projekat sufinancirat će se u 90% iznosu od Ministarstva regionalnog razvoja. Grad Sinj treba samo pripremiti projektno-tehničku dokumentaciju kako bi u sljedećem periodu u stvarnosti se dosegnuli ciljevi, a Sinj bi se pozicionirao kao suvremeni grad. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav! Tijekom dana je prevladavalo promjenjivo oblačno, na sjevernom Jadranu mogućnost kiše dok će puhati umjeren do jak jugoistočnjak. Tijekom dana izmjerene su najviše dnevne temperature. Split 17, Kaštela 17, Makarska 17, Metković 19, Imotski 14, Omiš 17, Hvar 15, Supetar 17, Vis 16, Trogir 16, Sinj 16, Vrgorac 15, Zagreb 21. Prognoza za sutra. Većinom promjenjivo uz kišovita razdoblja. U noći će vjetar okrenuti na umjeren do jak sjeverni, a na sjevernom Jadranu zapuhat će jaka na udare i olujna bura. Prognoza za sljedeća tri dana. Umjereno i pretežno oblačno te vjetrovito. Povremena kiša u Dalmaciji, pljuskovi i grmljavina. Na Jadranu će puhati jaka na udare olujna bura i sjeverni vjetar. Na južnom dijelu jako i olujno jugo. Očekivane temperature zraka u srijedu jutarnja 6, dnevna 12, u četvrtak jutarnja 3, dnevna 12, dok će u petak jutarnja biti 5, a dnevna 14 Celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Vjetar će krajem tjedna polagano slabljeti. Dnevne temperature biti će u postupnom porastu, dok će jutarnje biti u padu. Krajem tjedna očekuje se prestanak oborina te postupno razvedravanje.
8. pobjedu posljednjih 9 odigranih prvenstvenih utakmica igrači Ribola Kaštela ostvarili su na gostovanju kod Zagreba. Košarkaši iz Kaštela savladali su susjede na prvoligaškoj tablici s rezultatom 73:77 i sa ukupnim omjerom od 16 pobjeda i 6 poraza. Već sljedećeg vikenda kreću s utakmicama Lige za prvaka.